Draga braćo i sestre i poštovani prijatelji istine, ja vas sve srdačno pozdravljam na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj. Evo ovoga ponedjeljka mi započinjemo sa jednom novom serijom biblijskih govora koja nosi naslov Božja riječ u proročanstvu. I vjerujem da će ova serija biblijskih govora biti od velikog interesa za sve nas. Budući da zaista živimo u vremenu kada se ispunjavaju tolika proročanstva. Pa evo za sam početak bih vas zamolio da me, ukoliko to želite, pratite u uvodnoj molitvi u kojoj se želimo pomoliti za blagoslov i ovog prvog govora kao i cijele ove serije koja slijedi. Oče naš, nebeski Bože, svemogući, tebi se sada obraćamo i molimo te da blagosloviš evo ovu posebnu seriju biblijskih govora koja govori o tvojoj riječi u proročanstvu, o toj svjetiljci koja posebno sada, kada dan sviće, oče, nam točno pokazuje gdje smo u struji vremena, koji je zapravo smisao ovoga svega što se oko nas sada događa, kao i to koji će biti konačni ishod svega toga. To mi vjerujemo većinom zapravo naših prijatelja i naše braće i sestara zanima i mi ćemo evo nastojati oče odgonetnuti, razotkriti uz pomoć tvojega duha za koju te pomoć ovom prilikom molimo, oče. Mi te molimo za taj duh istine da djeluje na naše umove, na naša srca, da zaista, oče, dobimo uvid u ta proročanstva i da vidimo, oče, onda kako će se događaji odvijati, na koji način i koje je zapravo naše mjesto u svemu tome. Neka bi ovo sve, molimo te također, imalo i posvećujući učinak na nas, ne bi evo na neki način nam pomoglo imati taj osjećaj hitnosti i s obzirom da smo blizu, zaista blizu, neposredno pred sam vrhunac svih tih zbivanja, onda želimo zaista biti spremni, oče, mi koji smo još preostali, evo, od svetih za našu promjenu, kada ćemo u trenutku naše smrti biti promijenjeni iz ovog ljudskog u duhovno stanje. No mi želimo biti spremni za to. Mi želimo potvrditi naš poziv i izbor. Pa te molimo, neka bi nam evo onda i ove misli i ova serija govora pomogla u ostvarenju toga cilja u našim svakodnevnim borbama sa ovim palim tijelom, sa svijetom koji nas okružuje i sa utjecajima zloga. A također te molimo i za one ostale oče koji ovo prate, a koji su zabrinuti, tjeskobni u duši, u strahu za sebe i za svoje voljene, neka bi im ovo zaista bilo izvorom jedine prave utjehe koju samo ti možeš dati, oče, na temelju tvoje nadahnute riječi Svetog pisma Biblije. I sad te, oče, molimo ovo sve u Kristovo ime. Amen. Evo, dragi prijatelji, započinjemo, kao što smo to već spomenuli, sa novom serijom biblijskih govora, Božja riječ u proročanstvu. Ovo je prvi govor koji nosi naslov Određena vremena. Temelji se na tekstu koji je zapisan u knjizi proroka Habakuka. Ja vas molim da me, evo, ako ste u prilici, pratite u vašim Biblijama, uzmite ih tamo već gdje se nalaze. Otvorimo knjigu zajedno, knjigu proroka Habakuka, prvo poglavlje, i tu čitamo drugi redak koji glasi: O Jehova, dokle ću vapiti, a da ti ne čuješ? Vikati ti o nasilju, a da ti ne spasiš? Kroz sva stoljeća ljudske bijede ovaj vapaj dokle, gospodine, dokle je izlazio iz srca onih koji su voljeli pravednost i bili pogođeni sa grijehom i patnjom kojima su bili okruženi. Većini njih se činilo kao što se činilo i Habakuku, da ih gospodin Bog nije čuo kada su vapili. Ili ako je čuo, ili je bio ravnodušan prema zlima koji muče čovječanstvo, ili je bio nemoćan učiniti bilo što u vezi sa tim.
Prorokova neposredna briga bili su grijesi njegovog naroda, koji su u to vrijeme izbijali u nasilje jednih protiv drugih. Evo kako je on upitao gospodina Boga svemogućeg u trećem retku. Znači, evo ovdje, ako niste zatvorili prvo poglavlje, u trećem retku kaže: zašto mi opačinu pokazuješ i daješ mi da gledam nedaću? Jer pljačka i nasilje su preda mnom. Ima takvih koji raspiruju svađu i prepirku. Ovog je proroka Bog ovlastio da služi Izraelu i da ispravlja njegove pogreške. No njemu se ipak činilo da su svi njegovi napori bili uzaludni. Tako se činilo velikoj većini onih koji su tijekom vladavine grijeha i smrti nastojali vjerno služiti gospodinu Bogu. Dok je Habakuk proučavao situaciju kojom je bio okružen u Izraelu u to vrijeme, činilo se da se ona pogoršava, a ne da se poboljšava. Evo što je napisao dalje u četvrtom retku. Znači, čitamo Habakuk 1.4. Kaže: zato je zakon obeskrijepljen, a pravo nikako da napreduje. I kaže, jer zlikovac okružuje pravednika, stoga proizlazi pogrešna presuda. Dakle, ne samo da je grijeh bio raširen po cijeloj naciji, nego nije bio učinjen niti jedan ozbiljan pokušaj da se obuzdaju prijestupnici. Nepravedni su imali kontrolu nad provedbom zakona. Zato ovdje kaže, stoga proizlazi pogrešna presuda. Zamislite si tu situaciju. Gospodinov odgovor na njegovu molitvu, draga braćo i sestre i prijatelji, je veoma zanimljiv i rasvjetljujući. Hajde da ga zajedno pročitamo u 5. i 6. retku. Znači, Habakuk 1, 5 i 6. Pogledajte među pogane i razmotrite i čudom se čudite, jer ću u vaše dane učiniti dijelo u koje nećete vjerovati. Premda vam je o njemu rečeno: jer evo, dižem Kaldejce, taj gorak i nagao narod, koji će proći svom širinom zemlje da zaposjednu prebivališta koja nisu njihova. Gospodin Bog je objasnio Habakuku da će upotrijebiti Kaldejce da kazni Izrael. Ova ogorčena i brzopleta nacija bila bi nemilosrdna i zarobila bi mnoge. Rekao je ovako u 9. retku: svi će oni doći zbog nasilja. Lica njihova će isušivati kao vjetar istočni i kao pjesak će sužnje skupljati. Iz ovoga bi Habakuk znao da je gospodin Bog namjeravao učiniti nešto u vezi sa grijesima svoga naroda. Ali ipak su njegovi putovi bili obavijeni misterijom. Pa je u molitvi tražio daljnje informacije. Evo što je rekao gospodinu Bogu u 13. retku. Znači, čitamo Habakuk 1.13. Prečiste su oči tvoje da bi zlo gledale, i ne možeš ti opačinu promatrati. Zašto gledaš na one koji postupaju izdajnički i susprežeš jezik svoj kada zlikovac pravednijega od sebe proždire? Dok je prorok oplakivao grijehe Izraela, nije mogao razumjeti što? Nije mogao razumjeti zašto bi gospodin Bog koristio one još grešnije kao svoja sredstva odmazde. Na kraju svoje molbe za razumijevanje gospodinovih puteva u ovoj teškoj situaciji, rekao je sebi ovako, evo molim vas da čitamo zajedno 2. poglavlje, 1. redak. Kaže ovako, znači 2. poglavlje, 1. redak.
Na stražu ću svoju stati. Na kulu se postaviti i motriti da vidim što će mi on reći. I što da mu odgovorim kada budem ukoren. Gospodin je odgovorio svome proroku. Čitamo što mu je rekao u recima 2 i 3. I odgovori mi Jehova i reče, zapiši viđenje i učini ga razumljivim na pločama, da može trčati onaj tko to čita. Jer je to viđenje za određeno vrijeme, ali će na posljetku govoriti i neće lagati. Ako se i otegne, čekaj nanj, jer će svakako doći, neće zakasniti. U ovom odgovoru Habakuku, gospodin Bog izvlači ovaj predmet, dragi prijatelji i braćo i sestre, iz čistog lokalnog okruženja kojim se Habakuk bavio i postavlja ga u okruženje koje obuhvaća njegovu cjelokupnu namjeru prema bolesnoj od grijeha i umirućoj rasi. Habakuk je bio zabrinut, i to je ispravno, zbog neposrednih poteškoća s kojima se tada suočio izraelski narod. Ali gospodin Bog je zainteresiran i uvijek je bio i za dobrobit Izraela i cijelog čovječanstva. Njegov cilj u dopuštanju zla i njegov plan za njegovo uništenje ne odnosi se samo na jednu naciju, već na sve nacije. A sa razumijevanjem ovog većeg aspekta dopuštenja zla je Boži narod težio u svakom dobu. Gospodinov odgovor Habakuku pružio mu je malo ili nimalo utjehe s obzirom na njegovu zabrinutost zbog grijeha Izraela. Međutim, kad bi koliko toliko shvatio značaj odgovora, onda bi razumio da gospodin ne samo da je dobro držao pod kontrolom ovu situaciju, nego da će na kraju pravednost pobijediti na cijeloj zemlji. Viđenje ili razumijevanje gospodinovog gledišta u odnosu na zlo bilo je, sad smo čitali, za određeno vrijeme. To vrijeme je bilo na kraju ili posljetku kada će vizija govoriti, a ne lagati. U poslanici Hebrejima u 10. poglavlju, recima 35-38, Pavao citira izjavu gospodina Boga svemogućega, Habakuku, o viziji koja će dakle progovoriti u određeno vrijeme i neće odugovlačiti. I apostol ukazuje da se ispunjenje toga događa u vrijeme Kristovog drugog posjeta zemlji. Pavao je citirao Habakuka kako bi potaknuo hebrejsku braću da budu strpljivi u čekanju na gospodina. Znali su da je obećani Mesija došao, da je bio razapet i uskrsnuo od mrtvih. Ali on je otišao. I kada će se vratiti? Pavao ih je želio uvjeriti da će to biti u vrijeme koje je Bog odredio i da neće biti odgađanja Božjeg plana. Bog je jasno stavio do znanja u svojoj riječi da izbavljenje čovječanstva od grijeha i smrti, te uništenje svega zla treba izvršiti Krist, obećani Mesija. Starozavjetni su proroci navijestili njegov dolazak i djelovanje. Međutim, tek kad je došao u svom prvom adventu,
Gospodinov narod nije shvatio da će Mesija dva put posjetiti zemlju. Prvi put je trebao umrijeti kao otkupitelj naroda, drugi put da vlada kao kralj u kraljevstvu ili vladavini koja je trebala biti širom svijeta. Prema knjizi proroka Izaije, 9. poglavlje, 6. i 7. redak. Ja sam spomenuo u uvodu, znači, naslov ovog govora je određena vremena. Postojalo je određeno vrijeme u božanskom planu za oba ova posjeta. Evo što čitamo o spasiteljevoj smrti u Rimljanima 5. Ću otvorimo sad svi zajedno taj dio Božje riječi, poslanica Rimljanima. 5. poglavlje i u 6. retku zapazite šta kaže tu. Znači Rimljanima 5:6 kaže, jer dok mi još bijasmo nemoćni, Krist je, šta stoji? Pravodobno ili u pravo vrijeme umro za bezbožne. Pravodobno u pravo vrijeme. 4000 godina grijeha i patnje je prošlo prije nego što se dogodio ovaj veliki događaj u božanskom planu, ali to je bilo točno na vrijeme, pravodobno. Od tada je prošlo gotovo 2000 godina i kroz sve to vrijeme samo je mala manjina zemaljske populacije uopće čula za Isusa, a još manje njih je steklo pravo razumijevanje božanskog plana spasenja koji je usredotočen na njega. Ali to ne znači, braćo i sestre i dragi prijatelji, da je Boži plan propao. Jednostavno, što? Još nije došlo pravo vrijeme da svijet općenito bude adekvatno obaviješten o Isusu i pravom značenju njegove žrtvene smrti. Pišući Timoteju o važnom aspektu Kristovog djela tijekom njegove druge prisutnosti na zemlji, evo što je Pavao rekao, molim za to sad zajedno čitamo, u prvoj poslanici Timoteju, 2. poglavlje, znači prva poslanica Timoteju, 2. poglavlje, ja se ispričavam, reci dakle 3 do 6. Prva Timoteju 2, reci 3 do 6. Jer to je dobro i ugodno pred našim spasiteljem Bogom, koji hoće da se svi ljudi spase i dođu do spoznanja istine. Jer jedan je Bog i jedan je posrednik između Boga i ljudi, čovjek Krist Isus, koji je sebe samoga dao kao otkupninu za sve, i sad pazite što kaže, za svjedočanstvo u svoje vrijeme. Vidite, određena vremena, u svoje vrijeme. Pavao je sa dobrim autoritetom napisao tamo u Rimljanima 5:6 da je Krist pravodobno umro za bezbožnik. Zašto kažemo sa dobrim autoritetom? Pa preko proroka Daniela gospodin Bog je prorekao ovo pravo vrijeme za to. Jel? Čitamo naime u Danielu 9. poglavlje, evo molim vas da otvorimo to zajedno, či knjiga proroka Daniela, 9. poglavlje, i tu čitamo 26. redak. Kaže, nakon 62. sedmice Mesija će biti pogubljen, ali ne za sebe. Ovdje je spomenuto pogubljenje, odnosi se znači na Isusovu smrt, za koju treba primijetiti, ovo proročanstvo utvrđuje pravo vrijeme.
Razumijevanje ovog proročanstva nije teško, iako je bitno uzeti u obzir okolnosti koje čine njegovu pozadinu. Dano je pred kraj izraelskog zarobljeništva u Babilon. Prorok Daniel bio je jedan od hebrejskih zarobljenika, iako je zbog svoje sposobnosti i pouzdanosti bio uzdignut na položaj premijera, možemo tako reći slobodno, prvi do Nebukadnezara i zatim sve do Kira iz Medo-Perzijskog carstva. Daniel nije dopustio da njegov visoki položaj u nežidovskoj vladi ometa služenje vlastitom narodu i zanimanje za njihov položaj pred Bogom. U 9. poglavlju, u 2. stihu Danielovog proročanstva, nalazimo ga kako govori. Znači, drugi stih, jel? Tu kaže ovako: u prvoj godini njegove vladavine ja, Daniel, putem knjiga doznah broj godina o kojima je riječ Jehovina došla proroku Jeremiji, da će on dovršiti 70 godina u ruševinama Jeruzalema. Naime, Daniel je očito proučavao tekst iz knjige proroka Jeremije, 25. poglavlje, 8. do 11. redak. I također druga ljetopisa, 36. poglavlje, reci 20. do 23. Iz ovoga saznajemo da je postojalo određeno vrijeme za Izraelovo sužanjstvo u Babilonu. Naime, 70 godina. Kad je Daniel to spomenuo, približavao se kraj tih prorečenih 70 godina. U prethodnom poglavlju, znači u 8. poglavlju knjige proroka Daniela, Daniel bilježi viziju koju mu je gospodin Bog dao, u kojoj su prikazani događaji koji su Danielu izgledali kao daleka budućnost. U ovoj viziji je otkriveno da će jedan od moćnih kraljeva koje je vidio u toj viziji uništiti moćne i sveti narod i da će ustati protiv kneza nad knezovima prema Danielu 8. poglavlje, reci 18. do 25. Za vrhunac ove prognoze katastrofalnih događaja, Danielu je rečeno u 26. retku, dakle Daniel 8.26 kaže na kraju retka: stoga zapečati to viđenje, jer će ono biti za mnogo dana. Onda u 27. retku čitamo što se desilo nakon toga. Kaže: ja Daniel iznemogoh i bijah bolestan nekoliko dana. Očigledno se bojao da bi se prorečenih 70 godina sužanjstva moglo nastaviti i pitao se odnose li se ovi mnogi dani u 8. poglavlju 26. retku na razdoblje nesreće nakon 70 godina. To ga je mučilo. Budući da je Daniel proučavao Jeremijino proročanstvo, nije za nevjerovati da je bio upoznat sa lekcijom iznesenom u 18. poglavlju, u recima od 1 do 9, lekcijom koju je prorok naučio promatrajući lončara. Evo što je Jeremija zapisao, znači otvorit ćemo 18. poglavlje knjige proroka Jeremije, znači Jeremija, 18. poglavlje i čitamo retke 3 i 4. Tada odoh dolje u lončarovu kuću i gle, on je izrađivao nešto na lončarskom kolu. Posuda koju je izrađivao od gline pokvarila se u lončarovoj ruci. Tako on ponovno načini drugu posudu, kako se već lončaru učinilo dobrim da je načini. Nadalje čitamo u 6. retku: o dome Izraelov, ne mogu li učiniti s vama kao ovaj lončar, govori Jehova.
Evo, kao što je glina u lončarovoj ruci, tako ste u mojoj ruci vi, dome Izraelov. Nastavljajući, gospodin Bog objašnjava u recima 7 do 10. Ako se u trenutku kada bih o nekom narodu ili o nekom kraljevstvu rekao da ću ga istrijebiti i oboriti i uništiti, taj narod protiv kojega sam to izrekao odvratio od svoje zloće, ja ću se pokajati za zlo koje sam im namislio učiniti. Ako bi u trenutku kada bih o nekom narodu ili o nekom kraljevstvu rekao da ću ga izgraditi i posaditi, oni činili zlo u mojim očima, ne pokoravajući se mome glasu, tada ću se ja pokajati zbog dobra za koje sam rekao da ću ih njime povlastiti. Daniel je iz ove lekcije mogao lako shvatiti da iako je Bog dakle odredio fiksno vrijeme od 70 godina za Izraelovo sužanjstvo u Babilonu, njihova je kazna ipak trebala biti produžena. Jer kao što je Daniel dobro znao, ljudi, narod nije naučio potrebnu lekciju. Nastavili su biti neposlušni Bogu i njegovom zakonu. Stoga je on otišao gospodinu u molitvi, žarko ga moleći da pruži milost njegovom narodu. Ova je molitva zabilježena u Danielu 9. poglavlje od 3. do 19. retka i stvarno je to jedna riječita molitva u njegovom obraćanju Bogu u ime njegovog izabranog naroda. Evo pogledajmo 5. redak, znači Daniel 9.5, braćo i sestre i prijatelji. Znači otvorimo Daniel 9.5 i on se moli, kaže sagriješili smo i počinili nepravdu i opako smo postupali i bunili se i odstupili od tvojih pravila i od tvojih sudova. Onda 8. i 9. redak kaže, o gospodine, nama dolikuje smeteno lice, našim kraljevima, našim knezovima i našim ocima, jer smo protiv tebe sagriješili. Gospodinu, Bogu našemu, dolikuje milosrđe i opraštanje, premda smo se protiv njega bunili. Na kraju, u 19. redku, on kaže ovako, 19. redak, o gospodine počuj, o gospodine oprosti, o gospodine poslušaj i učini, nemoj odgađati zbog sebe, Bože moj, jer je tvoj grad i tvoj narod nazvan tvojim imenom. Tako je vjerni Daniel, vidite, molio Boga za svoj narod, tražeći od njega da ne odgađa vrijeme kada se mogu vratiti u svoju zemlju i u svoj grad Jeruzalem. Daniel objašnjava da dok se tako molio za Izrael, ovdje u recima 20 i 21, kaže i dok sam govorio i molio se, kaže ovako, evo konkretno u 21. retku, znači dok sam govorio u molitvi, veli onaj čovjek Gabriel, kojega u početku vidjeh u viđenju, potaknut da hitro doleti, dotakne me u doba večernje žrtve. Gabriel je objasnio Danielu da je njegova molitva uslišana i da je poslan, kako kaže 22. redak, da mu da umješnost i razumijevanje. Budući da je Daniel bio uvjeren da je njegova molitva uslišena, znao je da se prorečenih 70 godina sužanjstva neće produžiti. Tada je gospodin preko Gabriela svom vjernom sluzi dao još jedno viđenje. Kao što smo, braćo i sestre i dragi prijatelji, primijetili u slučaju Habakuka, gospodin Bog je odvratio njegov um od neposredne brige za lokalnu situaciju u Izraelu i rekao mu, znači, ili govorio mu o viziji koja će govoriti na kraju i neće odugovlačiti.
Tako je s Danielom vizija koju je sada dobio nadmašila Izraelova tadašnja neposredna iskustva kao zarobljenika u Babilonu i odvela njegov um, Danielov um, kroz stoljeća do dolaska davno obećanog Mesije. Danielu je dolazak Mesije trebao biti rješenje svih izraelskih problema, kao i problema cijelog svijeta. Iako je Daniel vidio kako je Gospodinov narod progonjen i gažen u prethodnim vizijama koje su mu bile dane, nije bilo pravog izgovora baš da, jel, tamo smo čitali ovoga da ovoga bude iznemogao i da bude bolestan, jel, zaprepašten. Zašto? Pa budući da su Božja obećanja koja se odnose na Mesiju i njegovo pobjedničko kraljevstvo trebala biti ispunjena. Jel? Ovdje čitamo u knjizi proroka Daniela 7. poglavlje 27. redak. Znači Daniel 7. 27. kaže: a kraljevstvo, vlast i veličanstvo kraljevstva pod svim nebom bit će predano narodu svetaca svevišnjega, čije kraljevstvo je vječno kraljevstvo i sve će mu vlasti služiti i pokoravati mu se. Mi se nastavljamo moliti, braćo i sestre i prijatelji, da ovo prekrasno obećanje iz Božje riječi se uskoro ispuni, da to kraljevstvo dođe i da, dakle, okonča zemaljsku umornu noć grijeha i smrti. Neka Gospodin doda svoj blagoslov.